Za kraj tjedna imamo izjavu tjedna. Ovo je ono točka na i kraj možemo na spavanje i sutra krećemo u novi tjedan. I zato ovu temu moramo proći kroz 2-3 minute vremena i zato ostanite vraćamo se za par sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Tema. Ako ste novi možda u ovom kripto svijetu, a još niste subscriber ovog kanala, sad je pravi trenutak da postanete. Hvala vam najljepša i dobro nam došli na ovo kripto putovanje na kojem ja govorim isključivo svoja vlastita stajališta i ništa ovdje ne smijete shvatiti kao financijski ili kripto savjet. Ne daj Bože, danas ću se u ovom videu baviti sa izjavom koju sam upravo vidio. Ima 67.000 prikaza ima, ali je brutalna. Za sve one koji su možda nervozni, za sve one koji su možda kupovali neke projekte pa su sad ti projekti možda pali, pa misle da je sve otišlo u nepovrat i tako dalje. Mislim da su oni u jednom trenutku zaboravili gdje se mi nalazimo i zato Alex Becker je razvalio sa ovom izjavom. Razvalio je. Čovjek je prešao igricu. Mim sezona ova koja se događa i sve ovo. Znate što je pre-game show za one koji su došli na stadion 5 sati prije? On kaže da je sve ovo što se sad događa u kriptu, da je to samo taj show za ekipu koja je došla 5 sati prije na utakmicu. Da li ste ikad bili na utakmici? Kad dolazite na utakmice? Nije isto ući 10 minuta prije početka, kad stadion ključa, atmosfera ključa i igrači trebaju istrčati svaki tren, ili doći 4 do 5 sati prije na stadion ili u dvoranu, možda ste nekad imali takvu situaciju, pa još nisu ni glazbu pustili, tamo vatrogasci tek dolaze sa, sa kamionom, hitna pomoć, tek dolazi redari, se raspoređuju, vas deset gledatelja je tek ušlo, nakon pola sata ima vas stotinu unutra i onda dođu tamo neka djeca nastup, neki imaju par sati prije, pa imaju neki pjevači, pa neki mimohodi, pa a ono, satima prije utakmice i onda tek sat i pol prije utakmice stadion se krene jako puni sat vremena prije već ona atmosfera ključa i tako dalje. Alex Becker kaže sve ovo što se događa, ljudi moji, ovo je u ovom trenutku ono što se događa pet sati prije početka i morate shvatiti gdje se nalazimo i ono, baš sam happy, baš sam oduševljen kad, kad vidim gdje se nalazimo jer ja sam jako, jako dobro svjestan gdje se mi nalazimo i mislim da je bilo dobro da vi osvijestite ovaj, da nema apsolutno nikakve panike i mislim da će biti sve u najboljem redu